ako smatraju da ima elemenata, dakle osnova sumnje, da bi se u nečijem ponašanju stekla obilježja kaznenog djela, ima pravo se obratiti nadležnom državnom odvjetniku, da državni odvjetnik ispita tu situaciju s obzirom da se radi o kaznenim djelima za koje je kazneni progon u nadležnosti tijela državne vlasti. Dakle, manjinski suvlasnici ne mogu sami bez udjela države obratiti se sudu, dignuti optužnicu protiv nekoga i tvrditi da je netko počinio kazneno djelo. Oni moraju pribjeći onome što Zakon o kaznenom postupku predviđa, a to je podnošenje kaznene prijave, da bi, dakle, tijela progona, a to je prvenstveno Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu, s obzirom na stvarnu i mjesnu nadležnost, putem istrage, odnosno izvida kaznenih djela, utvrdilo da li postoji osnovana sumnja na počinjenje kaznenog djela, nakon čega onda djela kaznenog progona idu prema sudu, otvaraju istragu za ovakvu vrstu, s obzirom da se radi o zlouporabi iz stava 2, i onda se provodi prethodni kazneni postupak, dolazi do podizanja optužnice ukoliko se utvrdi da zaista postoji sumnja, i to osnovana sumnja, na počinjenje kaznenog djela. Svaki građanin ima pravo obratiti se, kao što sam rekla, tijelima progona i zahtijevati da tijela progona utvrde da li jest ili nije ostvaren taj kvantum osnovane sumnje da bi se prema nekom moglo ići na sud sa tvrdnjom da postoji osnovana sumnja da je počinjeno kazneno djelo. Dakle, ono što želimo reći u svakom slučaju je to da su i prenamjene prostora, i različita naplata pričuve, i iskazivanje neistinitih podataka u poslovnim ispravama o poslovanju samog centra, takovi da upućuju na to da postoje ti osnovi sumnje. Prvenstveno želimo istaći da nije to napravljeno, odnosno kaznena prijava nije napravljena bez određene podloge, a podloga je bilo revizijsko izvješće kuće Perfectus, koje je pokazalo da ono što je službeno iskazivano u dokumentima upravitelja nisu stvarni podaci i nije stvaran način rada, dakle da postoji diskrepancija iz onoga što je prikazano da je uplaćeno ili nije plaćeno u odnosu na ono što je stvarno kao prihod otišlo prema Republici Hrvatskoj, pogotovo u odnosu na kazneno djelo utaje poreza od strane većinskog vlasništva i upravitelja zgrade, za koje smatramo da postoje osnovi sumnje, a to se upravo vidjelo iz različitih podataka koji su bili izneseni i koje je revizorska kuća, na koje nam je revizorska kuća i ukazala. Dakle, mislimo da i grad Zagreb kao netko tko ima svoj udio u poslovnom prostoru u Importaneu bi trebao također posegnuti na isti način kao što su i manjinski suvlasnici posegnuli za korištenjem tih pravnih instrumenata, dakle zaštitu svoga vlasništva u civilnim postupcima, ali isto tako i pokretanjem, odnosno davanjem inputa tijelima državnog progona da ih preispitaju ovu situaciju i da utvrde da li postoji osnovana sumnja na počinjenje kaznenog djela, odnosno da li postoji osnovi sumnje da je netko protupravno stekao imovinsku korist koja ga ne pripada. Moram reći da je dugačak put koji predstoji pred malim suvlasnicima. Parnični postupci u Republici Hrvatskoj traju dosta dugo. Ni kazneni nisu, Bog zna kako, kratki. Međutim, suvlasnici su prisiljeni krenuti tim putem, jer kao što je rečeno, nikakvo nasilje ili eventualno posezanje za nekakvim drugim sredstvima, osim onih koji su predviđeni zakonom, ne dolazi u obzir. Međutim, ljudi su iscrpljeni, dakle, od 2001. godine do danas sa ovim načinom postupanja i vođenja samog centra,
i shvatili su da im drugo ne preostaje nego za početi taj put, a on će imati svoj prvi stupanj, imat će drugi stupanj, može imati i epilog u ustavno-sudskim postupcima, a svakako i u postupcima pred Europskim sudom za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, jer je vlasništvo, dakle, nešto što se tom konvencijom štiti. Nitko nema pravo umanjivati tuđi suvlasnički dio, nitko nema pravo umjesto drugoga raspolagati njegovim vlasništvom, a ne pitati ga što on misli o tome. Pa posljednji napisi o tome da će se okrupnjavati neki prostori da bi taj importane drugačije živio. Ja postavljam pitanje na temelju koje ovlasti netko misli da može 10 lokala sada koji su plaćeni, kada su kupovani, vrlo visokim novcima, cijena im je bila vrlo visoka, sada će ih on otkupiti, odnosno prisiliti manjinskog suvlasnika da mu metar kvadratni proda po, ne znam, 1000 eura, a onda će tako okrupniti to sve skupa i ponovno preprodati. To ne hoda u demokratskom društvu. Ako si je neko to zamislio, a očito je, onda mora biti svjestan toga da će onaj drugi posegnuti za svim što mu je dozvoljeno u demokratskom društvu, a i ova preskonferencija je nešto što je dozvoljeno u demokratskom društvu, i pokušat će zaštititi svoje vlasništvo u skladu sa onim što mu zakon kao pravni put daje. Evo, toliko za sada.